Marta Kiš i drugi 2.057.895 kuna. Udruga Kuća ljudskih prava. Čini se da su se čak i maturanti urotili protiv stožera Miroslava Škore. Vidimo dakle scene sa zagrebačkog Zrinjevca, Norijada traje. Ili se ipak nisu urotili, nego pjevaju Škorine pjesme maturanti na zagrebačkom Zrinjevcu. Katarina, ne znam, čuješ li me, Katarina, što se događa na zagrebačkom Zrinjevcu? Čujem te, Hrvoje, čujem te, evo, svako toliko skupina od 50-60 maturanata prolaze ovdje pokraj zagrebačkog Zrinjevca, kreću se prema trgu Bana Jelačića i povremeno pokoja skupina skrene ovdje kraj paviljona na Zrinjevcu, zato što vide kamere. Evo sad ova skupina zastala ovdje, shvatila da konferenciju za medije drži tim Miroslava Škore, pa su i zapjevali jednu njegovu pjesmu. S obzirom da oni sada odlaze, vjerujem da ćemo uskoro moći i nastaviti slušati konferenciju za medije zbog koje smo ovdje došli, evo koja je prekinuta nakratko zbog maturanata koji slave. Vraćamo ovom iščitati.